evo samo... Važno je samo, evo još jednu informaciju koju sam zaboravio jučer reći. Mi smo cijelu noć HDZ-ovcima govorili o Hrvatskoj kako mi poznajemo. Oni su nam govorili da je u Hrvatskoj, u doslovnom smislu, pogledajte te rasprave, da je u Hrvatskoj predivno živjeti, da su rasle plaće, da su ljudi zadovoljni i sretni. Oni kažu, ljudi će nas birat, ljudi su sretni. Mi kažemo, čekajte malo, 400 tisuća građana živi na manje od 800 eura. Znači, 400 tisuća građana živi svaki mjesec manje od 800 eura. Imamo više od 200 tisuća ovršenih građana. 19 tisuća umirovljenika je ovršeno. Dakle, o čemu mi pričamo? I na koncu, koja je kupovna moć? Jer svi dobro znamo da danas 1000 kuna ili 150 eura, nebitno, i prije 6 mjeseci ili prije 2 godine potpuno drugačija vrijednost novca. Inflacija nas je pojela. Dakle, HDZ-ovci pričaju floskule, pričaju bajke, gledaju u oči narod i lažu. Oni ne samo da kradu, dakle, pričam sad o vodstvu, je li? Nego oni, dakle, kradu i lažu. I nadam se da će narod progledati, podignuti razinu svijesti i da ćemo ih poslati u ropotarnicu povijesti. Možemo li sam rezimirati ovu vašu poruku i dalje znači sa domovinskim pokretom ne vidite se u njih predizbornom koaliciji? Ma, znate šta, mi nikoga ne isključujemo, ali oni su sami sebi isključili. Dakle, oni su ti koji su komunicirali jasno i dogovorili sve sa HDZ-om. Pa nećemo mi biti odskočna daska stranci koja je u strelovitom padu. Dakle, šta, da osvoje što više mandata pa da dignu ruke za Andreja Plenkovića. Pa ne pada na napad. Onda bi mi stvarno bili idioti prema svojim biračima. A s druge strane, pozivamo sve one, dakle od centra na desno, koji su uistinu nekompromitirani, da nam se priključe i da krenemo u stvaranje neke ljepše, poštenije i slobodnije Hrvatske. Mi razgovaramo sa mnogim ljudima svaki dan i pijemo kave. Tako da evo, ja se nadam da u dogledno vrijeme da će ovo sve biti puno jasnije. Hvala vam.